Poštovani gledatelji, dobro večer. Pratite ZIP. Mislav Herman novi je predsjednik Gradske skupštine. Osim njegova imenovanja, na dnevnom redu sjednice nalazi se još 36 točaka, od kojih je svakako najbitnija ona o prijedlogu gradskog proračuna za iduću godinu. Rasprava o toj točki još uvijek je u tijeku, a mi vam donosimo neke od zanimljivih trenutaka 38. sjednice. I prije samog aktualnog sata bilo je zanimljivo. Nezavisni zastupnik Renato Petek pokazao je sifon, za koji tvrdi da mu je stvarna vrijednost 200 kuna, dok je njegova ugradnja na sljemensku žičaru u nekoliko primjeraka koštala više od 40.000 kuna. Ovako vrijedni eksponat sifončića koji su građani platili 44.000 kuna zavrijeđuje biti ovdje. Ima poseban jastučić i mjesto gdje će biti čuvan brižno tijekom ove sjednice Gradske skupštine. I svi koji dignu ruku za proračun, dignuli su ruku i da se subvencionira ZET, što nije problem, ali od strane ZET-a je podmiren trošak ovakvih sifona. Iz resornog gradskog ureda poslali su priopćenje u kojem navode kako je Petek iznio neistine te kako je cijena oko sifona objašnjena u izvješću o žičari. Klub nezavisnih zastupnika predložio je moratori na prodaju gradskih nekretnina, Paromlina, Zarepčanke i Gredelja, no većinom glasova taj prijedlog je odbijen. Radi se o tri lokaliteta koje su zaštićeni spomenici kulture, odnosno arhitekture, i koje je grad svojedobno kupio i svi smo mislili da zapravo tada grad ima neke ozbiljne namjere. Međutim, sasvim je izvjesno da je gradonačelnik odlučio podmiriti troškove svog gubitka u protekloj godini ili proteklim godinama, proračunskog gubitka, upravo sa namjerom prodaje ovih nekretnina. SDP-ov zastupnik Matej Mišić osvrnuo se na kvalitetu zraka u Zagrebu s obzirom da je metropola početkom mjeseca imala najzagađeniji zrak u Europskoj uniji. Podsjetit ćemo se na 17. sjednicu Gradske skupštine u listopadu 2018. kada se trebalo raspravljati o zaključku o mjerama poduzetima od strane grada Zagreba radi poboljšanja kvalitete zraka. Tada na svim odborima Gradske skupštine, skupštinska većina, vjerni partneri HDZ i stranka gradonačelnika Bandića odbili su da se uopće raspravlja o tome. Ja živim Hrvatsku socijaldemokraciju 30 godina i stranka se zove Rada i solidarnosti. To je vama teško i prebit preko usta, preko zubi. Ja to živim. Za razliku od vas salonskih ljevičara, koji sve znate, a u životu niste napravili ni kotec. Prva točka dnevnog reda bio izbor novog predsjednika skupštine. Mislav Herman izabran je na tu funkciju s 30 glasova za, 7 protiv i 8 suzdržanih. Dosadašnji predsjednik Drago Prgomet razriješen je zbog stručnih i znanstvenih obveza. Želim poručiti građanima grada Zagreba, ali i našim zastupnicima, kako ću se truditi biti uključiv, konstruktivan, uvažavati sve kvalitetne prijedloge s koje god strane dvorane da oni dolazili, bilo od strane opozicije ili vladajućih, i da polako ćemo dovesti rad ove gradske skupštine prema lokalnim izborima koji, kao što znate, su zapravo vrlo brzo u 5. mjesecu iduće godine. S novim predsjednikom započela je rasprava koja još uvijek traje o najvažnijem dokumentu, prijedlogu proračuna za iduću godinu. Mi smo u projektnoj koaliciji sa strankom gradonačelnika Bandića i upravo na ovom tragu što sam rekao, dok se naši amandmani ispunjavaju, izvršavaju. Dakle, navešću primjer našeg projekta Zagrebačkog rotora, 330 miliona sredstava iz europskih fondova preko Vlade Republike Hrvatske je povučeno u taj projekt. Isto tako naš projekt koji je bio kupovina vatrogasnog vozila za više stambene zgrade koja je bila prijeko neophodna upravo u trenutku kad je se dogodio taj nesretni potres, a i oni naši prijedlozi koji su bili kao što je natkrivanje tržnice Špansko, dok se to bude izvršavalo, u tom trenutku mi ćemo uvijek spremni dati podršku iz razloga ovog što smo naveli, zbog stabilnosti grada Zagreba. Jedino točno što je kolega Ilijaš rekao jest da su HDZ i Milan Bandić u projektnoj koaliciji, a taj projekt se zove Ruka ruku mije, izdrpi i briši. To je jedino točno. Sve ovo drugo je igrokaz za javnost, jer kako je pompozno HDZ, sjetite se, u ovoj istoj dvorani, prije samo nekoliko mjeseci odbio izvješće o realizaciji proračuna za 2019. godinu, kad je nastala ova rupa proračunska prije potresa i prije krize,
Tako će isto pompozno, ali malo skrivečki, ipak sada dići ruku za proračun za 2021. godinu. Tko će na kraju dignuti ruku za proračun koji je težak više od 14 milijardi kuna, vidjet ćemo. Kao što će se vidjeti i što će pokazati izvješće o Sljemenskoj žičari, koje je također na dnevnom redu. Sjednica se održava na Zagrebačkom velesajmu gdje je i naš kolega Tomislav Radnić. Tomislave, kako teče rasprava o proračunu? Evo, proračunu rasprava još uvijek teče. Još nekoliko govornika, zastupnika se javilo za izjave i onda bi trebalo ići. Vjerojatno će se gradonačelnik Bandić, koji je danas, evo, cijeli dan ovdje, što se inače ne događa, danas je ovdje, obratiti zastupnicima i onda ide izglasavanje proračuna. Evo, mi smo maskirani i spremni na live. Sa mnom su Kazimir Ilijaš iz HDZ-a i Mate Mišić iz SDP-a. S nama je trebao biti predsjednik skupštine Mislav Herman, no evo, on je u zadnji čas otkazao. Zašto? Ne znam, kaže da stranački PR odlučuje o izjavama, o live-ovima, o sudjelovanjima u emisijama. Evo ga, gospodine Ilijaš, jesu li vas malo pritisnuli u stranci s time da ne možete baš gostovati u emisijama ili davati izjave? Čuo sam da čak morate gospodinu Kaboku slati pitanje ili teme koje ćete obrađivati sa novinarima u raznim emisijama. Je li to tako? Jesu li vas malo pritisnuli sa time kad nastupate javno? A kad bi tome bilo tako, onda ja sad ne bi bio ovdje, a kolega Herman sigurno nije mogao doći iz razloga što je, evo, pošto mu je ovo danas prvi dan da je predsjednik skupštine i ovim putem mu ja čestitam, vodi sjednicu skupštine, poprilično važna točka proračuna i mislim da je to razlog zašto se ispričao i nije došao. A kažem, za ovo što ste naveli, ne bi bio ovdje da je tome tako i danas i inače uvijek smo spremni davati izjave svim medijima, a pogotovo vama. Kakav je stav vaš o proračunu? Hoće li HDZ podržati proračun skoro malo više 14 milijardi kuna težak sa proračunskim korisnicima? Dakle, mi smo već izjavili da smo skloni podržati proračun. Tu je nekoliko razloga, pogotovo zato što težimo stabilnosti i odgovornosti u ovim trenucima u kojima živimo, a živimo u poprilično izvanrednom vremenu s obzirom na pandemiju koronavirusa, s obzirom na potres koji se zadesio u gradu Zagrebu 22. ožujka i smatramo, i to smo govorili, da je Zagrebu je nužan financijski zaokret u financijskom poslovanju, međutim u ovim trenucima ono što je prioritet, to je, su građani grada Zagreba, to je grad Zagreb. To je da se obnova koja je već u fazi, dakle, nazovimo tako, zahuktavanje, da se i to izvrši do kraja i smatramo da bi u ovoj situaciji poprilično bilo neodgovorno na taj način ne podržati proračun, s time da su i svi naši amandmani koje smo do sada imali, a koji nisu zbog navedenih razloga pandemije i, dakle, potresa bili izvršeni, da su oni inkorporirani u ovaj novi proračun za 2021. godinu. Gospodine Mišić, evo, vi ste kritizirali proračun, većina oporbe je rekla da je on nerealan, prenapuhan, predizboran, gradonačelnik s druge strane tvrdi da je realan, da je socijalan i da je najbolje što se moglo ovim uvjetima napraviti. Evo, kako vi gledate na ovaj nešto više od 14 milijardi kuna težak prijedlog proračuna? Da, točno je, sve ove kritike koje ste naveli da je oporba rekla na raspravi o gradskom proračunu su točne. Proračun za 2021. godinu je 15% veći od proračuna za kriznu 2020, odnosno 1,8 milijardi kuna, što smatramo potpuno nerealnim i potpuno sa jednim ciljem, a to je kako da gradonačelnik osvoji sedmi mandat. Moram priznati da su me malo iznenadili kolege iz HDZ-a koji nisu podnijeli niti jedan amandman na proračuna. Sjetit ćemo se onog korupto proračuna za 2019. godinu, kada su preko noći troje zastupnika promijenile boju dresa i u posljednji tren podržali proračun. Tada su baš kolege iz HDZ-a nas optuživali zbog čega nismo podnijeli niti jedan amandman. Kompletna oporba uložila je ukupno 30 amandmana na proračun. Niti jedan za gradonačelnika nije bio dovoljno dobar da se podrži. Bilo je od malih proračuna, od 200-tinjak tisuća kuna do velikih, čak i do 300 milijuna kuna, ali niti jedan za gradonačelnika nije bio dovoljno dobar da se podrži. Zbog svega navedenog mi ne možemo podržati proračun. Nažalost, ono što smatramo najspornijim je pitanje obnove Zagreba. Dakle, u prijedlogu proračuna za 2021. godinu, sukladno zakonu o obnovi grada Zagreba, Krapinsko-Zagorske i Zagrebačke županije, grad Zagreb je u proračunu osigurao samo 82 milijuna kuna.
tim okvirom, kada tako gledamo, ukupna šteta koju bi Zagreb trebao financirati iz gradskog proračuna je u iznosu od oko 16 milijardi kuna, dakle 20% ukupne štete. Ovim tempom, kako nas vode HDZ i stranka Milana Bandića, barem u ovom zagrebačkom dijelu, grad Zagreb će se obnavljati 195 godina. To je nešto što je nama potpuno neprihvatljivo. Gospodine Ilijaš, u izjavi ranije pitali smo za zaduženje novog holdinga što gradonačelnik predlaže, 400 milijuna kuna. Hoće li HDZ podržati to novo zaduženje? Zašto uopće treba toliki novac holdingu sada kada smo ovako i onako prezaduženi? Vidimo one sve priče o rupama u proračunu, rasprodaje imovine. Evo, kakav je stav vaš prema tome? Evo, dopustite samo da se referiram na ovo što je kolega Mišić rekao. On je meni ovako jako simpatičan i ovo kad govori, međutim on neke stavke izostavlja. Dakle, kad govorimo o tome na koji način su proračuni do sada bili prihvaćeni, onda uvijek zaboravljamo da je svake godine su neki izbori, dakle parlamentarni, predsjednički, tako. Međutim, postavio bi kolegi Mišiću pitanje koliko je članova njegovog kluba otišlo ili pretrčalo u neki drugi klub. Milana Bandića koji je podržavao HDZ što se tiče recimo Sava. I što se tiče na tome tragu, zašto nisu aktivirali važeći mandat od njihovog zastupnika kada zamjenski mandat koji je koristi kolega koji je u klubu stranke gradonačelnika Bandića. Dakle, to je jedna moralna odgovornost koja više leži na SDP-u nego na bilo kome drugom i o tome će se oni morati izjašnjavati svojim biračima. Što se tiče ovog dijela koji ste pitali, ono što smo naglasili i što stalno naglašavamo, mi jesmo za iznimni zaokret u financiranju grada Zagreba s obzirom na situaciju u kojoj živimo. Znači, vodimo računa o svim stavkama, tako i ovom vezano u zaduženju. Mi ćemo svakako tražiti i činjenice i dokumente i u raspravi ćemo isto naznačiti svoj stav i nakon toga ćemo donijeti konačnu odluku. Još niste odlučili, hoćete li podržiti ili ne? Neka točka dođe na red i tada ćemo tome odlučiti. Tako je zadnji put bilo kod onog gradskog zaduženja, isto ste čekali pa ste na kraju podržali. Pa kažem, vodit ćemo računa o svim materijalima, s obzirom da ova točka koja je došla po hitnom postupku, treba nam isto tako neko vrijeme da proučimo dokumente, odnosno materijale koje smo dobili. Na temelju rasprave i dodatnih objašnjenja ćemo donijeti konačnu odluku. Gospodine Mišić, rasprodaja gradske imovine, Gredlje, Zagrepčanka i blok Badele tu, ali idemo sad Gredlje, Zagrepčanka i Paromlin. Gradonačelnik kaže nije rasprodaja, nego javno-privatno partnerstvo, zalog, kako je već to definirao. No, evo, vi govorite, oporba govori rasprodaja. Evo, o čemu se to radi i kako to komentirate? Ne govori to oporba, dakle, to piše i u samom proračunu da će se milijarde i 80 milijuna kuna steći kroz prodaju Gredelja, Zagrepčanke i Paromlina. Dakle, ne spominje se nikakvo javno-privatno partnerstvo, nego isključivo stjecanje financijskih sredstava od prodaje imovine. Tako da gradonačelnik očito da ni sam ne zna što piše u gradskom proračunu kada je mogao jučer na konferenciji za medije, mislim baš da ste i vi bili na istoj toj presici, reći da se nešto neće prodati, što je planirano prodati, jer samo tako barem teoretski može doći do iznosa od 14 milijardi kuna. Znamo da je to potpuno nerealno. Dakle, samo bez proračunskih korisnika 9,5 milijardi kuna, što je gotovo milijarda kuna više nego što je bilo prošle godine. Točno ta razlika koja bi bila dio prodaje imovine koja naravno nije bila planirana u godinama ranije. Meni je žao što kolega Ilijaš se opet poziva na određene teme. Samo ću podsjetiti da je prošle godine proračun grada Zagreba izglasan sa 28 zastupnika za, dakle dva više nego što je bilo potrebno. Ovaj danas proračun, koliko uspijevamo vidjeti, će biti izglasan sa 27, dakle 26 zastupnika većine i oporbeni pod navodnicima potpredsjednik Krešimir Kartelo koji je u svojoj raspravi najavio da će glasati za. Dakle, evidentno je da većina postoji, znamo kako je sklepana, ali sve to vide i naši građani. Svi oni vide kako HDZ drži leđa gradonačelniku, već čuva leđa gradonačelniku posljednjih 6 godina. Izbori su vrlo brzo i nadam se da će to građani u konačnici znati i ocijeniti, pa čak i ponašanje HDZ-a. Evo, možemo zaključiti da je poanta priče da nema takvih koji pod navodnicima čuvaju leđa. Vjerovatno danas ne bi imali niti vlade, niti skupštine, niti proračuna, ali eto, tako je kako. Uvijek ima ljudi koji su spremni pod navodnicima podmetnuti leđa da bi nešto imali. A sad šta imamo, to je druga priča. Sjednica se nastavlja, danas će ovdje biti do 9 sati, nastavak je sutra. Ima još puno točaka. Biljana, vraćamo se tebi.
Tomislava, hvala tebi i tvojim gostima. A jedna od točaka koja je hitnim postupkom uvrštena na dnevni red sjednice je i nadogradnja pročistača otpadnih voda. Ipak rasprava o tome držat će se neki drugi dan u nastavku ove sjednice. Ugovorom iz 2000. godine potpisana je koncesija na 28 godina. Sada, 20 godina kasnije, vrijeme je došlo da se krene u nadogradnju i nadopunu projekta. Grad Zagreb je sklopio ugovor o koncesiji sa tvrtkom Zagrebačke otpadne vode na 28 godina i tim ugovorom izgrađen je prvi i drugi stupanj pročišćavanja vode, odnosno mehanički i biološki stupanj pročišćavanja vode. Mehanički je pušten u pogon 2004. godine, a biološki je pušten u pogon 2007. godine. Sukladno europskim direktivama, sukladno zahtjevima resornog ministarstva, Grad Zagreb je morao postojeći sustav dignuti na novu razinu, točnije unaprijediti postojeći uređaj na treći stupanj pročišćavanja. Vlada Republike Hrvatske naravno prati obveze koje je preuzela ulaskom u Europsku uniju, tako je utvrđeno da će Republika Hrvatska područje Dunavskog sliva proglasiti slivom osjetljivog područja. Za sve one aglomeracije sa brojem većim od 10.000 ekvivalenata stanovnika. Također je vlada donijela i odluku o određivanju osjetljivih područja i Grad Zagreb je ušao u to osjetljivo područje, tako da smo mi dobili obvezu nadogradnje našeg uređaja na treći stupanj pročišćavanja. A evo što to znači u praksi, te koliko će nas ta praksa koštati. To je taj kemijski dio, to je izdvajanje prvenstveno, pored ostalog, ali prvenstveno i ključno izdvajanje dušika i fosfora iz otpadne vode kako bi se uskladili sa pravilnikom koji je propisao određene koncentracije dušika i fosfora koje smiju biti. Kroz sporazum ili razgovore sa koncesionarom, uz tehničke savjetnike i sve konzultante koje smo angažirali za Grad Zagreb, napravljeni su procijenjeni troškovi projekta i taj projekt je vrijedan negdje oko 54 milijuna eura. Ovaj projekt za grad od iznimnog je značaja, ističe pročelnica. Pokazatelj je to zagrebačke osviještenosti o važnosti očuvanja prirode. Nakon gradske politike vrijeme za vijesti o koronavirusu. U Hrvatskoj je zabilježeno 2613 novih slučajeva zaraze, dok je preminulo 65 osoba. Trenutno je aktivno 21.685 slučajeva. 2660 pacijenata nalazi se na bolničkom liječenju, a od toga je na respiratoru 278 pacijenata. Ono što je još od sinoć u fokusu javnosti je izbacivanje petero članova iz vladinog znanstvenog savjeta koji su sa još 20 liječnika i znanstvenika objavili apel javnosti zabrinuti epidemiološkom situacijom. Radi se o Andreji Ambrijović-Ristov, Nenadu Banu, Petri Klepac, Branku Kolariću i Igoru Rudanu. Tako je ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Krunoslav Capak ostao jedini epidemiolog u ovom savjetu. Javnosti se na ovu temu poprilično opširno obratio predstavnik Ureda predsjednika vlade Zvonimir Frka-Petešić. Saželi smo ono najbitnije. Doista smo imali jako otvorenu diskusiju, barem sam ja imao takav dojam. Ni u jednom trenutku nije spomenuto da je zapravo u to vrijeme već pokrenuta neka inicijativa 26 znanstvenika, među kojima petorica sa ovog sastanka, odnosno četvorica sa tog sastanka, jedan koji je trebao biti na sastanku, nije na kraju bio na sastanku, ali je također potpisao taj apel, ali je član znanstvenog savjeta. I moram reći da sam bio izuzetno zatečen u nedjelju ujutro kada sam vidio taj apel hrvatskoj javnosti, makar po sadržaju to je jasno da to nije apel građanima, barem po onome što se traži. I nekako osjećao sam se doista jako izigran, kao da je tu neka neiskrenost koju nisam osjetio u tom našem razgovoru, koji je samo zadnji u nizu od suradnje koja traje mjesecima. I mislim da jednostavno da to nije korektno. To je za mene jako narušilo naše povjerenje, jer mislim da
da je ono jako važno za svaku suradnju koja nije usmjerena na nas, nego na interes hrvatskih građana. I zato je jako važno da možemo imati povjerenje u one preporuke i savjete koje čujemo od ljudi, a koji se mogu kasnije pretočiti u mjere koje su usmjerene na cijelu hrvatsku javnost. To sam rekao i premijeru, da se osjećam izigran, da sam jako razočaran. I rekao sam mu da ovakva daljnja suradnja po meni nema smisla ako nema međusobnog povjerenja. I ja sam njih nazvao jučer predvečer. Doduše nisam uspio se čuti sa trojicom među njima koji se nisu povratno javili. Pokušao sam više navrata, poslao SMS poruke, ali nisam dobio povratnu informaciju, odnosno poziv. S ostalom trojicom sam razgovarao, iznio svoje razočarenje i smatrao da ovakva daljna suradnja nema smisla ako nemamo međusobno povjerenje. Međutim, premijer ih nije razriješio, dakle pojavila se informacija da ih je premijer razriješio, ali da je daljnja suradnja otežana u ovim uvjetima, sigurno da je i da bi sigurno bila bolja bez ove nemile epizode. Međutim, žao mi je zbog ovog nesporazuma, možda ja nisam bio sasvim jasan u razgovoru s njima, možda sam ostavio dojam da ih je premijer razriješio, ali ja sam im doista rekao da ovakva suradnja na ovim osnovama nema smisla dalje i da je potrebno tu povjerenje. Rekao sam da sam sudjelovao u ovom nesporazumu, da sam im zahvalio na dosadašnjoj suradnji i da smatram da to nije bilo korektno i da to sigurno ne pridonosi kvalitetnoj daljnjoj suradnji, ali da danas smatram da trebamo pronaći načina da pređemo preko toga u interesu hrvatske javnosti i hrvatskih građana. Vama neko kaže da vam se zahvaljuje na suradnji, da je povjerenje narušeno, jer bi vi ostali surađivati sa tom osobom? Pa, kao što sam rekao, dakle, jedno je zahvaliti na suradnji, a drugo je zahvaliti se na suradnji. To ima sasvim opričan smisao. U Zagrebu je zabilježeno 388 novih slučajeva koronavirusa, trenutno je aktivno 3408. 1039 osoba pristupilo je brzim antigenskim testovima, a pozitivno je bilo njih 426, što je 41%. Gotovo 18.000 takvih testova stiglo je na adrese 60 ustanova socijalne skrbi u Zagrebu. Pročelnica Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom Romana Galić objasnila je kako će izgledati testiranje korisnika domova za starije, ali koliko je njih voljno primiti cjepivo protiv koronavirusa nakon što ono dođe u Hrvatsku. Po današnjem podatku u domovima kojima je osnivač grad Zagreb, njih 11, 196 je COVID pozitivnih korisnika, 22 su na bolničkom liječenju, a oko 50 su bez ikakvih simptoma, znači asimptomatski. Ono što je važno, ostali su sa blagim ili srednje teškim simptomima. Pružena im je sva medicinska njega i skrb i ukoliko dođe do bilo kojeg pogoršanja što se prati, oni se upućuju na bolničko liječenje. Pa ovako, grad Zagreb je dobio 17.850 brzih antigenskih testova koje će uz pomoć Crvenog križa se distribuirati u 60 ustanova socijalne skrbi na području grada Zagreba. 41 ustanova su domovi za starije, a ostale socijalne ustanove su one koje brinu o drugim ranjivim skupinama, znači osobama sa invaliditetom, žrtvama obiteljskih nasilja i sve one koje imaju druge ranjive skupine na smještaju. Znači, nakon same distribucije po domovima će se pristupiti brzom testiranju. 4 testa su namijenjena za djelatnike, a po jedan test za one koji su korisnici sa nekim od simptoma.
Pa da, ovako, mi smo od nadležnog ministarstva, Ministarstva rada, mirovinskog osiguranja, socijalne politike, obitelji, dobili zapravo jedan upitnik, naši domovi i ustanove socijalne skrbi na području grada Zagreba kao i čitave Republike Hrvatske, da bismo vidjeli koliki je interes među korisnicima i među djelatnicima vezano za cjepivo koje se najavljuje i koje treba doći u Hrvatsku. Ja vam mogu dati podatak da je otprilike 75-76 korisnika, što korisnika, što njihovih skrbnika, zapravo izrazilo spremnost na testiranje, ali u nešto manjem broju, nekih 36% djelatnika. Nakon medijskih napisa o neadekvatnim uvjetima i mogućem zlostavljanju životinja u skloništu za nezbrinute životinje Dumovec, gradonačelnik Bandić posjetio je azil kako bi se osobno uvjerio u situaciju i okolnosti. O ovome je bilo riječi i na današnjoj skupštinskoj sjednici. Nakon što je obišao bokseve u kojima su smještene napuštene životinje, Bandić se obratio novinarima rekavši kako u Dumovec dolazi već 20 godina i da je šokiran informacijama iz medija o prvom azilu u Zagrebu za koji je siguran da je dobro utočište životinjama. Tvrdi kako se uvjerio da sve funkcionira i kako nema takvih uvjeta koji se prikazuju u javnosti. Nema inspekcije, pa vidjeli ste sami inspekcije. Inspekcija smo mi. Vi ste inspekcija, evo na licu mjesta. Oglasila se i voditeljica Dumovca Tatjana Zajec, koja tvrdi kako im inspekcija redovito dolazi, jer su registrirani pri ministarstvu, te su kontrolirani s više strana. Tvrdi kako je ovo izmišljena priča koja će naštetiti udomljavanju životinja. Svi zajedno neke probleme oko životinja koje su loše držane, tako da nam inspekcija redovno dolazi jako puno puta i oni imaju pravo i uvid u sve naše evidencije. Ravnatelj Zoološkog vrta Damir Skok, pod čijom je ingerencijom Dumovec, rekao je kako azil godišnje kontroliraju tisuće građana koji u njega dolaze. Tvrdi kako su fotografije prikazane u medijima stare godinu dana, na što je pozvao sve da se zapitaju o motivu. Naravno da nakon neke teške noći psa koji u teškoj situaciji ima kronični krvavi proljev, da će ujutro boks biti zamazan. Na tvrdnje o zanemarivanju i zlostavljanju životinja u zagrebačkom skloništu u Dumovcu reagirala je Udruga Prijatelji životinja, izražavajući zabrinutost i tražeći reviziju rada tog skloništa i svih njegovih zaposlenika, kao i svih drugih skloništa u Hrvatskoj. Kod pregleda skloništa najvažnija je provjera odnosa i postupanja prema životinjama. Razlog postojanja skloništa su neodgovorni građani koji ne kastriraju i koji napuštaju životinje i njihovo potomstvo. Upravo zato skloništa moraju imati najviše standarde u postupanju prema životinjama, jer one ionako već ispaštaju zbog ljudske neodgovornosti. U Hrvatskoj mnoga skloništa nemaju transparentnost i sljedivost, niti su otvorena prema građanima i volonterima, što je poražavajuće. Podsjetili bi na neke od prijava koje smo samo tijekom 2020. godine uputili veterinarskoj inspekciji, uvijek s istim odgovorom. Nisu pronađene nikakve nepravilnosti i sklonište udovoljava svim zakonskim propisima. O Dumovcu se raspravljalo i na današnjoj gradskoj skupštini. Zastupnica Lara Kvesić postavila je pitanje gradonačelniku Bandiću o legitimnosti njegove jučerašnje inspekcije u Dumovcu, na što je on odgovorio kako je sve besprijekorno. Na koji način se troši 4 milijuna kuna koliko izdvajamo godišnje iz proračuna? Smo medijima mogli vidjeti da je svakodnevnica malo drugačija od onoga kada ste se vi najavili pa ste došli. Nadajmo se kako će ovaj put istina izaći na vidjelo i biti u korist nevinih životinja. Hrvatska nogometna reprezentacija saznala je protivnike u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo koje se 2022. godine održava u Kataru. Kako bi mogli braniti svjetsko srebro iz Rusije, vatreni prvo moraju proći kvalifikacijsku skupinu H u kojoj će igrati protiv Rusije, Slovenije, Slovačke, Cipra i Malte. Izbornik Zlatko Dalić istaknuo je kako je ždrijeb mogao biti i bolji i loši, ali da je Hrvatska s razlogom bila među prvim nositeljima, te kako ne treba bježati od uloge favorita. Dalić smatra kako su jake utakmice iz protekle dvije godine dobro došle kao priprema za ove susrete. Pobjednici skupine direktno odlaze na mundijal, dok 10 drugoplasiranih momčadi te dvije reprezentacije iz Lige nacija igraju dodatne kvalifikacije. Kvalifikacije se održavaju od ožujka do studenog iduće godine.
do kraja dana još će mjestimično biti kiša. Što nas čeka sutra? Sunce ili možda kiša i snijeg? Pogledajte u nastavku. U Zagrebu će biti oblačno s kišom. U Gorju je krajem dana moguće i malo snijega. Puhaće povremeno umjeren sjeveroistočni vjetar. Temperatura zraka cijeli dan između 1 i 5 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza nepovoljna. I bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večer je možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, a odmah nakon njih emisiju Zoom Zagreb. Ostanite dalje uz program Z1 televizije, budite odgovorni i poštujte sve mjere stožera civilne zaštite, bez obzira što o njima mislili. Ugodnu večer, doviđenja.